15 činjenica o ropstvu. Postoji vrsta mrava, nazvana amazonski, koja porobljava druge, inferiornije vrste mrava. Ropstvo postoji od formiranja prvih civilizacija. Opisuje ga i Stari Zavjet, koji ne traži njegovo ukidanje, ali traži poštivanje robova kao ljudskih bića. Graditelji piramida su bili plaćeni radnici, a ne robovi. Taj mit temeljio se na pogrešnom svjedočenju grčkog povjesničara Herodota. Stari Rimljani slavili su Saturnalije, festival u kojemu su robovi i njihovi vlasnici mijenjali uloge. Za najveću povijesnu trgovinu robljem odgovorni su arapski trgovci ljudima. U periodu od 7. do 19. stoljeća porobili su oko 18 milijuna Afrikanaca te oko milijun Europljana. Prvi robovlasnik u Americi bio je crnac Anthony Johnson. Mnogi crni robovi koji su se uspjeli osloboditi i obogatiti postajali su robovlasnici. Evropski trgovci robljem su između 1492. i 1776. u Ameriku dovezli 5,5 milijuna afričkih robova. Trgovina robljem je uvelike izmijenila sastav stanovništva u Americi. Početkom 19. stoljeća polovica brazilskog stanovništva bila je afričkog podrijetla. Benjamin Franklin je pokušao zabraniti ropstvo u Americi još 1790. no ono je ukinuto tek nakon građanskog rata 1865. Dubrovačka republika je među prvima u Europi zabranila trgovinu ljudima i ropstvo 1416. godine. Danas je ropstvo zabranjeno međunarodnim zakonom koji je potpisala i Republika Hrvatska. Danas u svijetu postoji više robova nego u bilo kojem periodu povijesti. Procjenjuje se da moderne verzije ropstva porobljavaju oko 40 milijuna ljudi širom svijeta, mnogo i u Europi. Na farmi kod Koprivnice vlasnik je od 2012. do 2020. držao roba za teški rad i fizički ga kažnjavao. Najrašireniji oblik ropstva je seksualno ropstvo, a slijedi ga prisilan rad. Pretpostavlja se da su većina žrtava modernog ropstva žene, a oko 50% porobljenih prisilnim radom su djeca.